Pozdrav studija Glas Amerike u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Na početku vijest koja je uzbudila Ameriku, 854.000 Amerikanaca ima top secret sigurnosnu provjeru. Dvogodišnja istraga Washington Posta zaključila je da je američki obavještajni sektor nakon terorističkog napada 11. rujna 2001. godine poprimio ogromne razmjere, te da je njegovu učinkovitost nemoguće utvrditi. U prvom od tri nastavka ovaj dnevnik navodi da je obavještajna birokracija postala toliko nezgrapna i tajanstvena da nitko ne zna koliko troši i koliko vladinih agencija radi isti posao. Washington Post tvrdi da na protuterorističkim aktivnostima, domovinskoj sigurnosti i obavještajnoj djelatnosti radi više od 1200 vladinih organizacija i 1900 privatnih tvrtki. U odgovoru na ovakve navode, glasnogovornik Bijele kuće rekao da je važno imati potrebne kapacitete, a istodobno osigurati da se sredstva poreznih obveznika ne troše bespotrebno. Bijela kuća je priopćila da će Afganistan biti glavna tema današnjeg sastanka predsjednika Obame i britanskog premijera Davida Camerona u Bijeloj kući. Britanski premijer, kojem je ovo prvi službeni posjet Bijeloj kući, izjavio je da bi želio vidjeti povlačenje britanskih vojnika iz Afganistana ne kasnije od 2015. godine. Razgovarat će se i o navodima da je British Petroleum lobirao kod britanske vlade za puštanje na slobodu Libijca osuđenog za rušenje zrakoplova Pan Am 1988. iznad Lockerbie u Škotskoj, a kako bi BP osigurao 900 milijuna dolara vrijedan sporazum o eksploataciji nafte u libijskom podmorju. British Petroleum negira da je imao bilo kakvu ulogu u puštanju na slobodu optuženog Libijca. Pripadnici Američke nacionalne garde počet će se razmještati na granicu između Sjedinjenih Država i Meksika 1. kolovoza. Oko 1200 gardista služit će kao podrška saveznim pograničnim agentima u njihovim naporima da zaustave priljev ilegalnih imigranata i droga u Sjedinjene Države te oružja iz Sjedinjenih Država u Meksiko. Pripadnici nacionalne garde bit će razmješteni u Arizoni, Teksasu, Kaliforniji i New Mexico. Na UN-ovoj konferenciji o borbi protiv AIDS-a koja se održava u Beču, objavljen je mogući preokret u prevenciji ove zaraze. Riječ je o vaginalnom gelu koji drastično smanjuje izglede da žene budu zaražene virusom HIV od zaraženog partnera. Znanstvenici iz Južne Afrike kažu da su žene koje su koristile gel s lijekom tenofovir imale su 50% nižu stopu zaraze nakon godine dana usporedbi sa ženama koje su koristile placebo gel. Postotak zaraze nakon 2,5 godine bio za 39% manji. Osim smanjenja prijenosa HIV-a, gel je za 51% smanjio rizik od dobivanja genitalnog herpesa kod žena, što je bio neočekivani bonus. U nastavku vrlo zanimljiva tema koliko razvedeni ljudi, ukoliko se družimo s njima, mogu utjecati na nas koji smo još uvijek u braku. Stručnjaci kažu i do 75%. Više od 30 godina Dan Trimble je mislio da ima savršen brak. Dvije prekrasne kćeri, život pun avantura, putovanje svijetom. Međutim, sve je došlo po znak pitanja prije 2 godine kada se njegova kći Alisha zajedno s 2 djece vratila kući. Alisha se uskoro razvela, počela se viđati s prijateljem iz srednje škole. Izišla je iz loše situacije i njezin se život počeo popravljati. I Dan i Alisha misle da su u njen razvod i novi život inspirirali Danovu ženu. Samo mjesec dana nakon što se Alisha ponovo udala, njena je majka zatražila razvod. Čerkina situacija navela je na zaključak, pa ni ja baš nisam sretna u svom braku. Može li se razvod proširiti poput virusa, kao bolest unutar obitelji ili skupine prijatelja? Profesor James Fowler kaže, može. Zato što se širi manje više na isti način. Kad jedna osoba prođe kroz iskustvo s razvodom, ljudima oko sebe daje informacije kako to izgleda. Kroz određenu skupinu može se širiti broj pušača, broj alkoholičara, pa čak i oni koji se zajedno debljaju. Biti prijatelj nekome s kojom se razvio može čak za 147% utjecati na osobu koja je u braku da učini isto. Vratimo se Danu i njegovoj obitelji, u kojoj se sada i mlađa kćerka Courtney razvodi. Zaključke donesite sami, a mi vas samo pozivamo da i sutra budete s nama. Hvala i doviđenja.